samo ću jednu stvar nadodati. Dakle, za mene ovakve, babo, i to je ono što je kolega Troskot rekao, takve odluke trebaju proći Hrvatski sabor. Takve odluke trebaju biti donešene zajednički. Dakle, i predsjednik vlade i predsjednik države. Totalno stupidno je pričat o tome s kim ćete vi ratovati kada predsjednik države i predsjednik vlade ne razgovaraju. Možemo se samo moliti da nas niko ne napadne. Pa oni se ne mogu dogovoriti oko veleposlanika, najbolje se dogovoriti oko balističkih projektila. Oko veleposlanika se ne mogu dogovoriti.